Dobar dan, dobri ljudi. Evo jedan kratak video, ali važan, zato što može bude važan savjet i veoma koristan vama, a možda i nekome ko ugrađuje sisteme za zalivanje. Kao što ću ja, ono što ćete vidjeti, prenijeti mom čovjeku, to jest firmi koja je ugrađivala meni sistem za zalivanje. Kao što ste vidjeli, meni je zec izgrizao gumena creva koja idu od glavnih laterala. Ovo su laterali, duž redova. Creva koja idu od laterala do mikrorasprskivača na mnogo mjesta. Rezultat je, a da vam ne pokazujem sad, već sam sve spakovao, rezultat je nekih 20-30 komada. Nije strašno, preživeo sam. I kad sam sve to izmijenjao, pustio sam sistem da provjerim kako radi, da pomjerim neki rasprskivač eventualno ako nije na mjestu, ako ima još negdje nešto da curi. Pošto ja i dalje imam kapljače, tu nisam mijenjao laterale, kapljači i dalje kaplju pored biljaka, ali to je sitno naspram ovoga što rade mikrorasprskivači. Nebitna priča. I dok sam provjeravao u jednom redu, u ovom redu, nikako da mi prorade ove sve prskalice, obilazio sam sve, obišao, sve rade, samo tu ne rade. I stao sam ovdje između prve dvije biljke i vidim da mi ovdje u zemlji, evo čak i ovdje se vidi ova neka rupa, ide mi potok vode u suštini. I onda dolazimo do ovoga. Znači, shvatio sam da je negdje u zemlji i negdje na spoju, znači ili pukao glavni okiten, ili mi je puklo ovo crevo, ili ga je nešto izgrizlo sad krtica kad sve nešto grize. Uglavnom, sreća u nesreći, nije ništa puklo ni izgriženo. Iščupalo mi se lateralno crevo iz spoja u glavni vod, znači ovuda ide okiten crevo. To ste u stvari vidjeli u videu o ugradnji ovog sistema. Znači okiten crevo ide popreko i iz okiten creva se izvlače laterali u kojima su bili kapljači, a sada su mikrorasprskivači. Znači, crevo se iščupalo. Šta je problematika? Problematika je što crevo kad se napuni vodom, sad dodatno sa mikrorasprskivačima, ima određenu težinu i vuče prema dole. I meni su sva creva, evo vidite i ovdje, ovo je crevo napeto. Sada nemam čime, ona prva dva sam popustio, možete vidjeti da su sada pod blagim uglom savijeni, a ovo je zategnuto kao struna, znači ovo je napeto i isto ima tendenciju da se iščupa. Iako je moj majstor, znajući verovatno to ili predviđajući to zatezanje, sad ne možete da vidite, ovo crevo ide koso, ali se savija u suprotnom smjeru prema dole i ona spojka je okrenuta malo suprotno ovamo, što će reći imalo je ovako luk, baš zbog toga da ga ne bi povlačilo ovamo, ali to nije dovoljno. Evo pogledajte, i ostala nisam prošao, doći ću sa dodatnom žicom koju sada nemam, da creva nategnem ovamo i da ovdje dobro uhvatim, čak i na možda i sljedeća dva stupa također, da uhvatim čvrsto crevo, da ne vuče više na dole. I ovo je napeto. Eno i ona dva vide se da su kao struna. Sreća za sada tamo ne curi. Dakle, savjet za mog majstora, to jest firmu koja je meni ugrađivala, za vas da provjerite kod vas i ako budete ugrađivali da obratite pažnju na to kad vam tek postave, možda da osigurate i da na nekom od sljedećih stubova također pričvrstite crevo da ga težina ne vuče dole, to jest ko je na ravnom nema šta da ga vuče. Kod mene je pad, visinska razlika 13 do 15 metara i to je problematika. Eto, to bi bio savjet. Znači, ako imate sistem za zalivanje koji je pod nagibom, osigurajte se da vam težina creva ne vuče i ne počupa creva iz glavnog voda. To se meni desilo, sreća, kažem, nije ništa puklo, jer da je puklo, da je progriženo, sve bi mi bio veći problem. Ja sad čak nemam način da ovo crevo zategnem dovoljno da mogu da ga prikačim sada ovdje dole. Najvjerojatnije ću promijeniti ovo parče creva od ovog ventilića
koji sad ni nema neku svrhu, ali nema veze. Od ventilića do dole ću vjerojatno da promijenim, fali mi ovako. Čak i kad nategnem najviše, a nemam čime da uhvatim i da držim da to crevo ponovo ne povuče i ne iščupa se. Znači danas ovo ostavljam ovako, a sutra ću promijeniti ovo parče creva i zavrnuti ga dole u priključak. Sreća, pa osim kopanja ove rupe, nije neki veći posao. Pozdrav!